24 sata u danu, je li tako? Da. Evo sad, da budemo iskreni, koliko dnevno propadne vremena? Na telefon, na internet, na TV. Zašto je to teško 5 minuta stati ujutro pred Boga? Ne treba Bogu moja molitva, ali treba meni. Ja kao čovjek od krvi i mesa ulazim u ovaj dan i ne znam gdje će me taj dan odvesti. Kažu sveti oci, kaže Gospod u Svetom pismu, ne brini se za sutra, sutra ne postoji. Kaže sveti vladika Nikolaj Velimirović, ne razmišljaj o danu dok ne svanja. Sveti Nikodima Giorit, veliki otac crkve, kaže onaj koji ti darovo jutro nije ti obećao noć. Mi ne znamo gdje nas ovaj dan vodi. Nama u životu treba uvijek saveznik. I kad smo mali, i kad porastemo, uvijek nam treba neka podrška. Treba nam Gospod na prvom mjestu. Jer ono što mi ne možemo, može On. Ono što ja ne vidim, vidi On. Onu snagu koju nemam ja, ima On. Zato i kažu sveti oci, snaga je moja i pjesma moja Gospod, sveti car u psalmima. Dakle, molitva je taj početak, to moje stajanje pred Bogom, to moje davanje srca Bogu, taj moj razgovor sa Bogom, utjeha. Znate, sjednu dva čovjeka i ispričaš se s onim drugim čovjekom pa ti bude lakše. Zamisli kad je taj drugi preko puta tebe sam Bog, koji je stvorio nebo i zemlju, koji te voli kako ti ne možeš nikoga da voliš, koji te razumije kako ti sam sebe ne razumiješ. I Bog nam i daje male zapovjedi.